zove Maja. Ona je studentica psihologije, ali od kada je sa mnom, ne zanima je ništa osim čiste umjetnosti i knjiga. Potvrđenu informaciju da nju finansiraju vrlo bogati, utjecajni ljudi ovdje u Bosni. Tebe i tih tvojih knjiga. Svi sa spiska koji ste vratili knjigu su mrtvi, osim mene. Dobro sam prošao.